Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju iz matematike za drugi razred. Nastavljamo s poglavljem vjerojatnost u kojem ćete ostvariti ishod primjenjuje vjerojatnost. Za početak ponovimo gradivo iz prethodne video lekcije. Govorili smo o događajima. Znači, provodimo slučajni eksperiment, na primjer bacamo igraču kockicu za čovečine ljutice. Rezultat eksperimenta je elementarni događaj, na primjer, pala je petica. Prostor svih elementarnih događaja označamo sa omega. Znači u ovom slučaju to su brojevi 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Slučajni događaj, želimo neki povoljni ishod, na primjer igramo čovečine ljutice i želimo ishod, pala je šestica. Nas zanima kolika je vjerojatnost da bi se ostvario taj ishod. Prisjetimo se, vjerojatnost je mjera mogućnosti da se ostvari neki događaj. Izražavamo je realnim brojem iz zatvorenog intervala od 0 do 1, gdje je 0 nemoguć događaj, a 1 siguran događaj ili 100% događaj. Danas ćemo računati vjerojatnost. Vjerojatnost bez iskustva a priori računamo kada je prostor elementarnih događaja konačan i poznat. Naprimjer, kod bacanja novčića mogu pasti pismo ili glava. Također, svi elementarni događaj iz slučajnog pokusa moraju biti jednako mogući. Baš kod novčića jednako je moguće da padne i pismo i glava. Vjerojatnost nekog događaja jednaka je tada omjeru povoljnih ishoda za taj događaj i ukupnog broja ishoda. Kratko kažemo povoljni kroz mogući. Naprimjer, kod bacanja novčića, ako želimo da padne pismo, nama je jedan povoljan ishod kroz dva moguća, znači 1 kroz 2, odnosno jedna polovina, ili kako smo već zapravo naučili, to je 50%. Idemo riješiti zadatak sa kockicama. Ako bacamo kockicu, idemo odrediti vjerojatnost da je dobiveni broj negativan, manji od 3, neparan, veći ili jednak 6 i jednoznamenkast. Prisjetimo se prostora elementarnih događaja omega. To su znači ishodi 1, 2, 3, 4, 5 ili 6. Pa idemo pod A. Koja je vjerojatnost da broj bude negativan? Primijetimo da su svi brojevi pozitivni, znači imamo 0 povoljnih ishoda, kroz 6 mogućih to je 0, odnosno kažemo da je to nemoguć događaj, nemoguće je da padne negativan broj na našoj kockici. Koja je vjerojatnost da je broj manji od 3? Brojevi 1 i 2 su manji od 3, znači imamo 2 povoljna ishoda, kroz 6 mogućih, pa je to 2/6, odnosno skraćivanjem razlomka dobijemo 1/3. Pod C, da je broj neparan, od 6 brojeva koji mogu pasti na kockici, 1, 3 i 5 su neparni, znači polovina njih je neparnih, odnosno imamo 3 povoljna ishoda, pa je vjerojatnost 3 kroz 6, odnosno 1 polovina ili, što smo već i sami znali, zapravo 50%. Pod D, koja je vjerojatnost da je broj veći ili jednak 6? S obzirom da ne može pasti broj veći od 6, jedini mogući povoljni ishod je baš da padne broj 6. Pa je vjerojatnost 1 kroz 6, odnosno 1/6 da padne šestica. I pod D, da je broj jednoznamenkast, vidimo da su zapravo svi brojevi jednoznamenkasti, znači koji god broj da padne, naš povoljni ishod je ostvaren, odnosno imamo svih 6 povoljnih ishoda, pa je vjerojatnost 6 kroz 6, odnosno 1, to je rekli bi 100%, odnosno taj događaj je definitivno siguran, sigurno će pasti jednoznamenkasti broj kad bacimo kockicu. Pogledajmo sada primjer sa bacanjem dviju kockica i odredimo vjerojatnost da pod A brojevi budu jednaki i pod B zbroj brojeva na kockicama bude 5. Prvo se prisjetimo prostora elementarnih događaja. Imamo 36 mogućnosti, prikazali smo ih u tablici kao uređene parove, gdje je prvi element uređenog para broj koji je pao na prvoj kockici, a drugi na drugoj. Sada riješimo zadatak. Znači, ako želimo da brojevi budu jednaki, to su mogućnosti 2 jedinice, 2 dvojke, 2 trojke, 2 četvorke, 2 petice ili 2 šestice, dakle 6 povoljnih mogućnosti kroz 36 mogućih, pa je vjerojatnost 6 kroz 36 ili 1/6 kad razlomak skratimo. Pod B, da zbroj brojeva bude 5. Opcije da zbroj bude 5 su da su na kockicama trojka i dvojka i četvorka i jedinica. Ukupno je to 4 povoljne mogućnosti, pa je vjerojatnost 4 kroz 36, dakle skraćivanjem razlomka dobijemo 1/9. Pogledajmo sad ovaj zadatak. Razmislimo kod bacanja dviju kockica koji zbroj je najvjerojatniji, a koji je najmanje vjerojatan i kolike su te vjerojatnosti.
Pogledajmo naš skup elementarnih događaja omega, uočimo da su zbrojevi jednaki po dijagonalama, pa da najviše imamo elemenata na glavnoj dijagonali, odnosno da je najvjerojatniji zbroj 7. Dobijemo ga kao kombinaciju brojeva 6, 1, 5, 2 i 4, 3, imamo ukupno 6 mogućnosti. Dakle, vjerojatnost da dobijemo broj 7, koji je najčešći zbroj, je 6 kroz 36, odnosno 1/6, približno je to broj 0,17, odnosno 17%. Najmanja vjerojatnost je da dobijemo upravo zbroj u vrhovima, znači to su 2 i 12, i znamo da imamo samo jednu takvu mogućnost, prema tome i za 2 i za 12 vjerojatnost je 1 kroz 36, odnosno približno 0,03, dakle samo 3%. Idemo sada jedan zadatak sa kartama. Imamo klasični špil od 52 karte, od kojih je 4 boje po 13 karata, i pitamo se koja je vjerojatnost da recimo izvučemo asa. Znači, u špilu su 4 asa, pa su to 4 povoljna ishoda kroz 52 moguća, pa je vjerojatnost 4 kroz 52, odnosno 1/13 kao potpuno skraćen razlomak, je rješenje. Pod B, pik bez slike. Znači, imamo 4 boje u kartama, 13 karata ima oznaku pik, a sliku imaju 3 karte, to su dečko, dama i kralj. Znači, ukupno imamo 10 karata pik bez slike, to su naši povoljni ishodi, kroz mogući ishod je to je 52, znači rješenje je 10 kroz 52, odnosno 5 kroz 26. Pod C izvlačimo kralja pik, jedan jedini je kralj pik, prema tome jedan jedini povoljni ishod, pa je vjerojatnost 1 kroz 52. I pod D tražimo kralja ili pik, tu moramo biti oprezni, imamo 4 kralja i 13 karata pik, međutim, nemamo 17 povoljnih ishoda, nego 16, i jedan kralj je ujedno i pik. Prema tome, vjerojatnost je 16 povoljnih kroz 52 mogućih, odnosno kao skraćeni razlomak, to je 4/13. U prethodnim primjerima, svi elementarni događaji bili su jednako vjerojatni. Na primjer, bacanje novčića, pismo, glava ili kockice, svaki broj jednako vjerojatan. Međutim, to nije uvijek tako, a kada nije, računamo empirijsku vjerojatnost, odnosno vjerojatnost na osnovi iskustva. Znači, ako ne možemo pretpostaviti koliko su elementarni događaji vjerojatni, tada ponavljamo pokus više puta, broj puta ćemo značiti sa n, i mjerimo znači koliko puta se taj događaj dogodio. Znači, sa k označimo frekvenciju, znači broj ponavljanja događaja, a sa k kroz n označimo relativnu frekvenciju. Evo recimo primjer, Tin se bavi kuglanjem i njega zanima kolika je vjerojatnost da idući puta sruši sve čunjeve. Znači, to ne znamo, ovisno koliko je Tin dobar kuglaroš, neko će srušiti više, neko manje čunjava, a sada on je pratio svoje rezultate i prikazuje ih je u tablici. Znači, u prvom retku je broj bacanja, u drugom retku je koliko puta je u tim bacanjima srušio sve čunjave, i u trećem retku je relativna frekvencija, znači k kroz n. E sada, mi možemo pratiti njegovu relativnu frekvenciju i vidjeti da on otprilike koliko puta sruši sve čunjeve i možemo na osnovu toga pretpostaviti da će tako nastaviti u budućnosti. Dakle, empirijska vjerojatnost približno je jednaka relativnoj frekvenciji pojavljivanja tog događaja pri ponavljanju pokusa. Znači, evo kod Tina vidimo da je to otprilike 0,4, znači možemo zaključiti da je za Tina vjerojatnost da će idući puta srušiti sve čunjeve 0,4, odnosno 40%. Evo jedan, nažalost, aktualan primjer. U tijeku pandemije svakodnevno se provodi testiranje osoba na virus. U tablici su prikazani rezultati za jednu državu tijekom 12 dana. Ovo nisu stvarni rezultati, ali zaista su približni. Kolika je vjerojatnost da je testirana osoba zaražena? Znači, u prvom retku je broj testiranih osoba do nekog dana. U drugom retku je broj zaraženih osoba do nekog dana, znači to je k, i u trećem retku je relativna frekvencija. Ako sad dobro pogledamo u tablicu, vidimo da se relativna frekvencija približava broju 0,28, pa možemo znači reći da je 0,28 vjerojatnost da je testirana osoba zaražena, odnosno 28%. Pogledajmo sad ovaj zadatak. Astrid se bavi streljaštvom i u posljednjih 400 pokušaja pogodila je centar mete, znači 10 u 156 puta. Kolika je vjerojatnost da će sljedeći puta pogodak biti u centar? Ovdje očito moramo računati empirijsku vjerojatnost, jer nikako ne možemo znati bez nekih podataka koliko je Astrid uspješna. Prema tome, znači računamo relativnu frekvenciju, 156 kroz 400 je dobijemo 0,39.
Na osnovu toga možemo pretpostaviti da će rasplet nastaviti u tom tonu i reći da je 39%, odnosno 0,39, vjerojatnost da će ona sljedeći puta pogoditi u metu. U ovom zadatku Klara, Fran i Leon natječu se u video igricama. Klara je pobjedila u 13, Fran u 18, a Leon u 23 igrice. Kolika je vjerojatnost za svakog od njih da dobije sljedeću igru? Vidimo da ovdje ponovno računamo empirijsku vjerojatnost, jer definitivno oni nisu jednako uspješni, pa prema tome ni vjerojatnosti dobitka nisu jednake. Znači, za svakog od njih pretpostavljamo da će dalje nastaviti u istom duhu, znači računamo relativnu frekvenciju, posebno za Klaru, posebno za Frana, posebno za Leona, tako da broj njihovih pobjeda podijelimo sa ukupnim brojem igara. Prema tome vidimo prvo da je ukupan broj igara 54, pa je za Klaru to 13 kroz 54, znači otprilike 24% od 0,24, za Frana je to 0,33, odnosno 33%, i za Leona je to 23 kroz 54, znači 43%, vjerojatno da će pobijediti u idućoj igrici. Pogledajmo još jedan zanimljiv zadatak. Maturalni razredi natječu se za sloga na majici. Prijavilo se 106 razreda. U tablici su navedeni podaci o bojama. Znamo da maturanti vole raznobojne majice, ali nisu sve boje jednako omiljene pa ni zastupljene. Zato moramo pratiti podatke. Trebamo izračunati pod A. Kolika je vjerojatnost da je pobijedio slogan na ljubičastoj majici? Znači moramo po tablici provjeriti kolika je zastupljenost ljubičastih majici u ukupnom broju majici. Znači pogledajmo, to je 12. Znači računamo relativnu frekvenciju, to je 12 kroz 106, odnosno 6 kroz 53, odnosno približno 0,113. Ujedno je to i vjerojatnost da je baš majica pobjednička ljubičasta, znači 11,3%. Pod B trebamo izračunati kolika je vjerojatnost da slogan nije ni na bijeloj ni na crnoj majici. To možemo učiniti na dva načina. Možemo pogledati koliko je bijelih i crnih majici zajedno, to je 15, to nam je lakše zbrojiti, poduzet od ukupnog broja majici i dobijemo 91. Naravno, mogli smo izbrojiti sve majice, a preskočiti bijelu i crnu, opet bi dobili 91, pa je relativna frekvencija, znači 91 kroz 106, približno 0,858, pa je tu jedno i vjerojatnost da je slogan na pobjedničkoj majici neka šarena majica, a ne crna ili bijela. Prema tome vjerojatnost je 85,8%. Nadam se da vam nije bilo teško i da su vam zadaci zanimljivi, a za kraj ponovimo najvažnije. Kako računamo vjerojatnost? Ako je prostor elementarnih događaja konačan i poznat, a svi elementarni događaji jednako vjerojatni, tada računamo vjerojatnost bez iskustva a priori po formuli da je P jednako povoljni ishodi kroz mogući ishodi. Najčešći i najjednostavniji primjeri za to su bacanje novčića, pismo glava, bacanje igračke kockice ili recimo izvlačenje karta i špila. Ako elementarni događaji nisu jednako vjerojatni, onda ponavljamo pokus, bilježimo rezultate da bi došli do rješenja. Tada je P, odnosno vjerojatnost, jednaka relativnoj frekvenciji pojavljivanja događaja. Ako, na primjer, pratimo rezultate u nekom sportu, pa bilježimo koliko smo, recimo, koševa postigli ili koliko je neki proizvod zastupljen na tržištu ili bilježimo u proizvodnji nekog proizvoda koliko ima grešaka, znači to ne možemo procijeniti dok ne zapišemo rezultate i na osnovu podataka tada izvlačimo zaključak. Za kraj sam za vas pripremila zadatke za vježbu. Evo, pod jedan, kolika je vjerojatnost da se pri bacanju dviju kockica dobiju dvije šestice, točno jedna šestica, niti jedna šestica. Molim vas da ovdje pozorno čitate zadatak. Pod dva, kolika je vjerojatnost da se pri istovremenom bacanju novčića i kockice dobije glava i broj 6, glava i broj manji od 6, pismo i paran broj. Pod tri, kolika je vjerojatnost da ćemo od 100 kuglica koje su označene brojem od 1 do 100 izvući kuglicu na kojoj postoji znamenka 1. Napominjem da su prva tri zadatka vjerojatnost a priori, znači bez iskustva po formuli povoljni kroz mogući, a po 4 i 5 je empirijska vjerojatnost, znači četvrti zadatak, ako je Toni u posljednjih 200 pokušaja 126 puta pogodio koš, kolika je vjerojatnost da idući puta bude pogodak. I pod 5, Lorna prati nagradnu igru na radiju, do sad je čula 124 nagradna pitanja, 29 puta nije znala točan odgovor. Koja je vjerojatnost da Lorna idući puta zna odgovor? Znači, obratite pozornost, da ovdje imamo broj netočnih pokušaja. I evo je jedan mali kviz za vas na ovom linku, odnosno na QR kodu. Budite vrijedni, rješavajte zadatke i vidimo se u nekoj idućoj lekciji. Doviđenja!